Zovem se Adrian Predrag Kezale i od najranijeg djetinjstva, praktično već više od 40 godina, duhovnost je u žarištu mojeg interesa. Prvi dio tog životnog putovanja proveo sam u potrazi za odgovorima na pitanja o tome tko smo, što smo, kuda idemo. Dakle, tražio sam odgovore na pitanja o smislu življenja. Vrlo brzo sam shvatio da nisam sam u toj potrazi, da svi ljudi, bez obzira na način kako izražavaju tu potrebu, zapravo traže iste odgovore. Žele živjeti bolje, žele živjeti sretnije, žele da im život ima smisao. I upravo tu, na tom mjestu, počinje istraživanje duhovnosti. Nakon što sam pronašao neke odgovore za sebe, posljednjih do 10 godina u okviru Duhovne akademije pokušavam širiti to znanje ne bi li i drugima olakšao put. Zbog toga mi je veliko zadovoljstvo pozvati vas u novu pustolovinu na prvi kolegij Duhovne akademije Uvod u duhovnost. Riječ duhovnost danas je vrlo pogrešno shvaćena. Najčešće se povezuje sa religijom, što uopće nije točno. Naime, postoje određena opća, univerzalna duhovna načela koja se mogu primijeniti na sve ljude bez obzira na tradiciju, kulturu ili vjeru kojoj pripadaju. Upravo o tim općim načelima govorimo u Duhovnoj akademiji. I kad dođemo do njih, kad shvatimo koliko su ona jasna, koliko su primjenjiva i praktična u životu, upravo tada počinje pravo istraživanje duhovnosti. Drugi problem kojeg danas susrećemo, a vezan je s duhovnošću, je svojevrsna poplava, a čak bismo mogli reći i inflacija, informacija koje su nam dostupne kroz razne knjige i druge medije. Zbog toga su mnogi ljudi zbunjeni i pitaju se što je ispravno od svega toga i zašto bi oni uopće istraživali jedno takvo naizgled maglovito područje kao što je duhovnost. Odgovor na to pitanje je neka vrsta misije ili zadaće Duhovne akademije, kao i njenog prvog kolegija Uvoda u duhovnost. Želimo svim ljudima objasniti zašto proučavanje duhovnosti nije predmet kojim se bavimo u dokolici, u slobodnom vremenu, već se radi o vrlo praktičnom znanju koje može unaprijediti naš svakodnevni život. Kao ljudi, mi smo danas pretežito usmjereni prema van. Bavimo se svojim egzistencijalnim problemima, a kultura i civilizacija u kojoj smo odrasli nije nas podučila našoj unutrašnjosti. Premalo znamo o sebi samima. Ne znamo gotovo ništa o svojoj vlastitoj svijesti, o našoj duši, o srcu, o osjećajima, o svojim vlastitim sposobnostima. Zadaća proučavanja duhovnosti je otkriti nam upravo to područje života, da bismo ne samo saznali više toga o sebi i smislu svog življenja, već da bismo postigli unutrašnji mir, ali jednako tako unaprijedili sve aspekte našega života i učinili ga uspješnim i ispunjenim. Da bismo se približili ostvarenju tog cilja, pripremio sam 54 video predavanja zajedno sa materijalima podijeljenih u 6 cjelina. U prvoj cjelini bavim se osnovnim pitanjima o tome što smo i tko smo. Bavim se pitanjima svijesti, svjesnosti, područja našeg duha, ali i nekim osnovnim zakonitostima našega svijeta, kao na primjer smisla života, zašto postojimo i zašto činimo to što činimo. U drugoj cjelini idemo korak dalje i bavimo se pitanjima zakonitosti našeg djelovanja, popularnim zakonom akcije i reakcije, dakle zakonom karme, kakav on utjecaj ima na naš život, ali isto tako i na našu smrt, pa objašnjavamo i pojam mogućih novih života, pojam reinkarnacije. U trećoj cjelini bavim se putevima i stranputicama u duhovnosti.
Obrađujemo teme kao što su duhovnost i tjelesno vježbanje, duhovnost i prehrana, duhovnost i seksualnost, pitanja energije, iscjeljivanja, neobičnih iskustava, kao i pitanja o potrebi za učiteljem. Znači, sve one zanimljive stvari na koje današnji duhovni tražitelji nailaze, a često ih zbunjuju. U četvrtoj cjelini vraćam se natrag temeljima, ali objašnjavam viziju cilja. Dakle, kako bi život izgledao, kad ćemo razviti naš puni potencijal, objašnjavam, dakle, pojmove i iskustva viših stanja svijesti. U petoj cjelini idemo prema van i razmišljamo o tome kakav utjecaj duhovnost ima na naš svakodnevni život. Pa obrađujemo teme poput duhovnosti i politike, duhovnosti i religije, duhovnosti ljubavnih odnosa, dakle svega onog što nas povezuje sa drugim ljudima. I naposljetku u šestoj cjelini završavamo tu priču sa vizijom zajedničkog razvoja, dakle vizijom eventualne civilizacije i kulture koja ne bi bila zasnovana na vanjskim aspektima života, nego bi integrirala u naš život i područje duhovnosti. Dakle, 54 predavanja podijeljeno u 6 cjelina, to je ono što čini kolegi uvoda u duhovnost. Želja nam je da informacije i znanje o tome bude dostupno što većem broju ljudi. Zbog toga, da biste pohađali uvod u duhovnost, čak neće biti potrebno da fizički dođete u duhovnu akademiju. Pripremili smo i obučili voditelje i organizatore uvoda u duhovnost, koji će biti opskrbljeni videomaterijalima i pismenim materijalima, te će se vrlo rado odazvati vašem pozivu i pomoći vam da organizirate studijsku skupinu u vašem gradu. Ako ste još udaljeniji i čak ni to nije moguće, uskoro će se pojaviti i mogućnost online studiranja u obliku neke vrste webinara. Informacije o tome pojavit će se na vrijeme na našim web stranicama. Nakon više od 20 godina rada sa ljudima i podučavanja raznih tehnika i metoda duhovnog rasta i razvoja, i usprkos tome što je svijet danas u dosta teškoj situaciji, ja sam optimista. S nadom gledam u budućnost, jer znam da postoji znanje koje je vrlo lako primjenjivo i koje može pomoći svakome da promijeni svoj život nabolje. Onima koji do sada nisu proučavali duhovnost, preporučujem da otvorena uma pogledaju ova predavanja. Vjerujem da će im dati dosta materijala za razmišljanje i da će im pomoći da u jednom drugom svjetlu, s drugog stajališta, pogledaju na područje života kojeg su do sada zanemarivali. Za one koji su tek počeli istraživati duhovnost, ovo je izvrsna prilika da dobiju jedan širok spektar informacija o području koje ih možda zbunjuje, a o kojem bi željeli znati više. Također, ta će im predavanja pomoći da donesu bolje odabire i odluke o svojem daljnjem napretku u području duhovnosti. A za one koji su već dugo u tom području, ova predavanja će također biti prilika da na neki način bolje razumiju ono što su do sada naučili i iskusili, te ih nadahnuti na daljnji rad. Još jedanput vas srdačno pozivam sve na novu pustolovinu istraživanja duhovnosti i veselim se druženju s vama na predavanjima.